33. zadatak. Dvije jednake kugle naboja QA je jednako 3 nanokulona i QB je jednako -1 nanokulon, dodirnu se i potom razdvojena udaljenost 20 cm. Kolika sila djeluje između kugla nakon razdvajanja? Je li sila nakon razdvajanja kugla privlačna ili odbojna? Ajmo si najprije zapisati sve što nam je zadano. Imamo da je QA jednak 3 nanokulona, a da će QB biti -1 nanokulon. I također imamo ovu udaljenost koju ću ja označiti sa R i napisati da je ona 20 cm. Odmah možemo pretpostaviti da ćemo to morati prebaciti u metre, pa će to onda biti 0,2 metra. I ono što se od nas traži je da izračunamo koliki je iznos te sile, pa ću napisati da je F jednak upitnik. Najbitnija informacija u ovom zadatku je da će se te dvije kugle dodirnuti. A svaki puta kada se dva nabijena tijela dodirnu, naboj na tim tijelima će se izjednačiti, pa mogu napisati da će nakon dodira QA biti jednako QB. I označit ću ih ovako zacrtanim, tek toliko da ih razlikujemo od početnih naboja. I sada postoji još jedna stvar koju znamo, a to je da će ukupni naboj, znači Q ukupno, ostati cijelo vrijeme isti. Znači Q ukupno prije dodira i Q ukupno nakon dodira će biti jednaki. Pa ajmo pogledat kako bi to izgledalo kad malo raspišemo. Znači Q ukupno prije dodira će biti QA plus QB, a Q ukupno nakon dodira će biti QA crtano plus QB crtano. S obzirom da znamo da su ovi QA i QB crtano jednaki, mogu napisati da će to biti jednako, recimo 2QA crtano. A iznose QA i QB već znam, pa ih mogu ovdje i ubaciti. QA će biti 3, a QB će biti 1. I sada iz ovoga možemo izračunati koliki će biti QA crtano, a samim time i koliki će biti QB crtano. Pa 3 minus 1 je 2 i to je jednako 2 QA crtano i sada nam se samo ove dvojke pokrate i možemo vidjeti da će QA crtano iznositi 1 nanokulon. A ako QA crtano iznosi toliko, onda će i QB crtano biti isti takav, pa ću napisati da je i on jednak 1 nanokulon. I sada kada znamo i QA crtano i QB crtano, možemo ih ubaciti u formulu za silu. Ta formula glasi K puta QA puta QB kroz R na kvadrat. I s obzirom da mi tražimo silu nakon dodira, ovdje ćemo ubaciti QA crtano i QB crtano. Još ću samo naglasiti da je ovaj K kulonova konstanta i ona iznosi 9 puta 10 na 9. I sada kada smo i to riješili, samo nam još preostaje ubaciti brojeve. Pa imamo 9 puta 10 na 9 puta 1 puta 10 na -9, prebacili smo iz nanokulona u kolone, puta ponovno 1 puta 10 na -9, kroz ovih R kojih nam je zadano, a to će biti 0,2 na kvadrat. I sada kada se ovo izračuna, dobiti ćemo naše konačno rješenje koje će iznositi 2,25 puta 10 na -7, a s obzirom da je riječ o sili, mjerna jedinica će biti njutni. Znači da ponovim još jednom, kada se dva nabijena tijela dotaknu, naboji će im se izjednačiti, ali ukupni naboj tog sustava će ostati cijelo vrijeme jednak. I stoga smo izračunali koliko će iznositi naboj nakon dodira i samo smo ih ubacili u formulu za kulonovu silu i dobili naše rješenje.